Planeta Zemlja, dom svih nas, dovoljno mjesta, dovoljno resursa za sve nas. Međutim, izazovi su brojni. Siromaštvo, nejednakost, obrazovanje, zdravstvena zaštita, klimatske promjene. Ali imamo plan. Svjetski lideri potpisali su u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija novi razvojni plan kojim su se obavezali da do 2030. otklone te izazove. Taj plan zasniva se na ciljevima održivog razvoja. Vizija svijeta do 2030. koju su uz pomoć Ujedinjenih nacija zajednički kreirali građani i 193 zemlje članice, predviđa drugačiji, bolji svijet. Svijet u kome nema siromaštva. Svijet u kome nema nejednakosti. Svijet u kome svi imaju pristup obrazovanju i brži pristup efikasnoj zdravstvenoj zaštiti. Svijet u kome su klimatske prilike stabilne. Ispunjenje tog plana zavisi od svih nas. Ako budemo racionalno koristili hranu, vodu, električnu energiju i sve druge resurse, zaštitit ćemo planetu koja nam je svima dom. Ako budemo uvažavali dostojanstvo drugih i ako obezbijedimo poštovanje ljudskih prava, to će donijeti ogromnu promjenu u životima ljudi. Izgradit ćemo bolji, pravedniji svijet. Ako radimo zajedno, postići ćemo više. Samo ako razvoj pretvorimo u održivi razvoj, bit ćemo u stanju da transformišemo svijet. U svijetu u kojem postoji balans između potreba i mogućnosti. Vizija takvog svijeta predviđa 17 ciljeva održivog razvoja. Ali samo postavljanje ciljeva nije dovoljno. Za njihovo ostvarenje neophodna je podrška, primjena u praksi i praćenje njihove primjene. Potreban je doprinos svih nas. Potrebne su nam ideje, nove prakse i inovacije. Sve ono što će donijeti promjenu na bolje, što će doprinijeti ostvarenju našeg zajedničkog plana da do 2030. svijet učinimo boljim mjestom za život.